Danas se pitamo zašto nas je Bog ostavio skupa s Kranjčevićem u pjesmi Eli, Eli, lama azavtani. Danas ćemo analizirati i interpretirati Kranjčevićevu pjesmu Eli, Eli, lama azavtani. Istaknut ćemo socijalne motive u pjesmi, kao i Kranjčevićevu filozofiju povijesti. Istražit ćemo koliko je ona aktualna i danas. Za početak, izrazite svoje mišljenje o tvrdnjama koje će nam biti aktualne i za ovu Kranjčevićevu pjesmu. Jesu li ljudi takvi da će uvijek iskorištavati jedne druge i da će ako treba izvrnuti svaku plemenitu ideju za svoje sebične svrhe? Treba li svejedno tražiti dobro u ljudima i pružiti im priliku? Razmislite i prokomentirajte. Prije nego što poslušamo samu Kranjčevićevu pjesmu, idemo objasniti naslov pjesme. Eli, Eli, lama azavtani izgovara Isus na križu prema dvama evanđeljima, po Marku i Mateju. Nešto se razlikuju same riječi na aramejskom jeziku u ta dva evanđelja, no prijevod je uvijek isti. Bože moj, zašto si me ostavio? To je ujedno i Isusov citat Starog zavjeta, odnosno Davidova psalma broj 22. Za početak, obrazložite biblijski kontekst pjesme, odnosno objasnite zašto je Isus umro na križu i zašto govori riječi Bože moj, zašto si me ostavio. A nakon što objasnite biblijski kontekst, objasnite koje značenje Kristove riječi Eli, Eli, lama azavtani poprimaju u Kranjčevićevoj pjesmi, odnosno zašto je pjesma tako naslovljena. S početka pjesme protumačite što bi moglo značiti da je Kristova žrtva došla prerano, a što da je došla prekasno, odnosno zašto se javlja motiv uzaludnosti Kristove žrtve. Izdvojite i komentirajte stihove u kojima do izražaja dolazi kritika ljudske prirode, odnosno negativne slike prošlosti puna socijalne nepravde. Komentirajte na koji je sve način u ljudskoj povijesti iznevjerena Isusova poruka. Objasnite na koje se načine i danas zloupotrebljavaju razne religije, a u tom kontekstu protumačite i stih i što smo nebu bliži, sve od neba smo dalji. Na kraju, smatrate li i vi sami da je budućnost ljudskog roda mračna, odnosno je li i Bog digao ruke od čovječanstva? Obrazložite svoje odgovore. Interpretaciju pjesme počet ćemo tumačenjem biblijskog konteksta pjesme, odnosno kršćanskim crkvenim tumačenjem Isusovih riječi na križu iz evanđelja. Isus je trpio najteže muke i umro je da bi otkupio grijehe ljudi. Tako je na križu iskusio i napuštenost umjesto nas koji smo to zaslužili. Dakle, Isus nije stvarno mislio da ga je nebeski Otac napustio, on je s njim jedno, nego je i taj osjećaj napuštenosti jedna od ljudskih muka koje podnosi da bi sve nas iskupio od grijeha. Te iste riječi u samoj pjesmi poprimaju puno mračniji, pesimističniji ton. One naglašavaju uzaludnost Kristove žrtve, odnosno negodovanje samog Krista zbog toga što sve ljudi rade i kako pogrešno tumače njegovu žrtvu. Čovječanstvo je iznevjerilo Krista, tako da se čini kao da je ta njegova žrtva bila uzaludna i kao da je i sam Bog digao ruke od čovječanstva. U prvom stihu lirski se subjekt pita je li ta Kristova žrtva došla prekasno ili prerano. Očito od nje i nema neke koristi, pa se zato lirski subjekt i pita u prvom stihu za koga je izdahnuo, odnosno za koga je umro. Prekasno je stigao u smislu da je čovječanstvo već do Kristova dolaska toliko skrenulo s pravog puta i toliko zaglibilo u grijehu, da ga ni Isus kao spasitelj više ne može izvesti na pravi put. Prerano je stigla zato što se čini dalekom i nepoznatom, odnosno kao da su ljudi zaboravili na to što je Isus za nas učinio i koja mu je bila namjera. U svakom slučaju, od žrtve i od Kristove humane poruke nema koristi. Kako lirski subjekt kaže u drugom distihu, od te žrtve davne još ploda ne imade. Ništa se nije promijenilo nabolje s ljudima ni nakon Kristova dolaska. Nakon tog uvoda nabrajaju se svi ljudski grijesi i kako je povijest puna nepravde, okrutnosti i nasilja. Štoviše, često su ljudi baš u ime Krista činili neke od najgorih zločina. O tome govore i ovi stihovi: mi ubijamo Bože sve zbog tebe, Hosana.
Premda tu prvo padaju na pamet križarski ratovi, bilo je još puno drugih vjerskih ratova i pokolja u povijesti koji su izvedeni u Božje ime. Osim vjerskih ratova, u to krvno kolo koje bezbožnički vode, svakako bi spadali brojni grijesi iz zlodjela kolonijalizma. Pljačka i otimačina u Božje ime svakako je povijest obojala u tamne boje, pa su tako i vijekovi strašni i crni. Pozitivna je ideja Kristove žrtve iznevjerena, pa se tako njegova krv skvrni, odnosno oduzimaju se svetost i čistoća. A to da se krv osušila također zorno predočava kako je Kristova poruka zaboravljena, odnosno kako je njezin pravi smisao izgubljen i u drugom planu. Negativna ljudska priroda, jer ljudi su u ovoj pjesmi i lumri i lubi, rezultirala je i velikom socijalnom nejednakošću unutar društva. Dok su milijuni gladni pravde i kruha, dok gladni žive u tamnicama i bijedi, crkvene elite znale su uživati u zlatu i slavi. Kranjčević tako nabraja brojne motive bogatstva i izobilja koje osobito vezuje uz crkvu, spominjući papinsku krunu i biskupsku kapu, mramor i kupole veličanstvenih crkava, a nasuprot bijedi običnih ljudi. Motive gladi i sitosti imamo na više mjesta, pri čemu sita elita čak i debela u jednom stihu, jer kaže pod vijencem i pod mitrom na debeloj si glavi. Dakle, ta elita osuđuje sirotinju koja je gola kao djevojčice koje su se očito bavile nečim sramotnim, možda prostitucijom, pa nemaju obraza, a suci ih osuđuju. Imale bi obraza da nemaju želuca, kako kaže lirski subjekt, odnosno da nisu gladne, ne bi morale raditi nedozvoljene stvari. U svakom slučaju, u ovoj pjesmi vidimo i motive socijalne i društvene nepravde, a poredak prema kojem su siromašni krivi za neke svoje sitne prijestupe svakako nije pošten. Vrlo bitan motiv iznevjeravanja Božje poruke zbog materijalnih sebičnih interesa smješta se još u davna vremena, odnosno odmah nakon što je Krist umro. Odmah su ukrali čavle s Kristova križa i taj stih jako zorno predočava zloupotrebu Kristove žrtve za materijalne interese od samog početka. Tako su se neki snašli i žive u izobilju, a neki nisu i siromašni su. Osobito su tu na udaru pojedinci unutar crkvene hijerarhije koji su to znali koristiti i u ime pozitivnih vrijednosti, u ime onoga što je i Krist propagirao, u ime čovječanstva, bratstva i slobode, radili su suprotno. Odnosno, bezbožnički su iskorištavali i porobljavali druge. Umjesto jednog robovlasničkog sustava, rimskoga, unutar kojega se razvilo kršćanstvo, dobili smo drugi nepravedni sustav, odnosno kršćansku arenu, u kojoj se veći dio pučanstva također prisiljen boriti za život i smrt u neimaštini. Motiv kršćanske arene samo naglašava koliko se stvari u svojoj biti nisu promijenile nakon Kristove žrtve, odnosno da je ta rimska arena, kao simbol nepravde i robovlasničkog društva, samo promijenila svoj preznak i sada je postala kršćanska. No ova pjesma ne govori samo o mračnoj ljudskoj prošlosti. Ako obratite pozornost, u jednom trenutku u pjesmi prevladava prezent. A pjesmu je moguće tumačiti i kao negativnu viziju budućnosti ljudskoga roda, u smislu da će ljudi uvijek biti sebični i okrutni i da nam nema spasa. Sam je kraj pjesme prilično pesimističan. Golgota je pusta i čuje se samo Bože, Bože, zašto si me ostavio? Što sugerira da je i Bog napustio čovječanstvo ili da se više nitko ni ne osvrće na pravi smisao Isusova poslanja. A ako ste kroz prizmu ove pjesme razmislili o sadašnjosti, svakako ste mogli zaključiti da se dan danas vode vjerski ratovi, da se ubija i pljačka u ime vjere, a to je, bez obzira na religiju, iznevjeravanje njezinih temeljnih ideja, jer sve religije u svojoj osnovi imaju pozitivne poruke ljubavi i mira. Nasilje u ime vjere i religije zapravo je u svojoj biti licemjerno i lažno. Na taj se način ne približavamo Bogu, kako neki misle, nego upravo suprotno udaljujemo se od pravoga Boga. Rekao bih da to jest bit paradoksa u stihu i što smo nebu bliži, sve od neba smo dalji. Za kraj, probajte na temelju interpretacije sažeti tematske odrednice ove pjesme. Dakle, pjesma je misaona, a tema je kritika onih koji su iznevjerili humanu bit Kristova učenja, osobito unutar crkve. Ne bih rekao da je tema jednostavno kritika crkve u cjelini,
s obzirom da je uvijek bilo pojedinaca unutar crkve koji su pozivali na povratak izvornim vrijednostima radnog kršćanstva i da se s godinama crkva puno mijenjala i reformirala. S druge strane, nisu samo crkvene institucije bile te koje su u ime vjere radile loše stvari. Tako da je kritika upućena svima koji su pljačkali ili činili loše i sebične stvari u ime vjere, bez obzira jesu li vezani u crkvu ili nisu. A da budemo malo pozitivni za kraj, rekao bih da Kristova žrtva nije bila uzaludna za sve ljude, da su neki ipak shvatili njezinu pozitivnu poruku. Da, puno je oni koji su je zloupotrijebili i koji to nastavljaju raditi i danas, ali na mnoge je ljude ipak pozitivno utjecala. Premda možda u pjesmi toga nema, ipak mislim da ima i dobroga u ljudima. Uostalom, cijela se ova pjesma može shvatiti kao poziv na duhovnu obnovu. Osobito kršćanima koji možda ne žive u skladu s temeljnim idejama i načelima kršćanstva. I sam se Kranjčević u ovoj pjesmi pokazuje kao vjernik, ali kao pravi vjernik, koji sumnja i propituje sve ono loše što se događalo u katoličkoj crkvi tijekom povijesti. Da bi se provjerili svoja znanja iz današnje video lekcije, raspravite u razredu o iskrivljavanju plemenitih ideja i njihovom iskorištavanju za sebične svrhe. Pritom se ne morate zadržavati na religijama. Možete se sjetiti i brojnih drugih ideologija iz povijesti koje su u svojoj biti imale neke pozitivne poruke, ali su one na neki način ostale neispunjene ili su na drugi način iznevjerene zbog sebične ljudske prirode. Probajte se u svojoj raspravi nadovezati na Kranjčevićevu pjesmu koju smo danas radili. Ako želite, možete napisati i sastavak u kojemu ćete iznijeti svoju filozofiju povijesti. U pisanju sastavka mogu vam pomoći smjernice koje vidite na ovome slajdu. To je to za danas, vidimo se opet uskoro. Pozdrav!